U životu dođe vrijeme kada svakom od nas zatreba pomoć. Ponekad zbog životnih obveza niste u stanju pružiti vašim najmilijima potporu kakvu zaslužuju. To njihovo zlatno doba ne mora vam teško pasti. Predstavljamo Konačno konačište. Konačno konačište predstavlja utočište za vaše bake i djedove. Kod nas će vaši najmiliji biti zbrinuti po svim standardima struke. Tu će imati svu njegu i ljubav koji su im potrebni, dok vi u miru možete nastaviti sa svojim životom, plaćanjem računa i planiranjem kako ćete potrošiti nasljedstvo. U Konačnom konačištu za vaše najmilije brinuće se tim profesionalaca po najvišim standardima struke. Mi vjerujemo u etičko postupanje prema umirovljenicima. U Konačnom konačištu na raspolaganju će im biti razne aktivnosti, radionice i prostrane zelene površine za svakodnevno išetavanje. Posebnu pažnju pridajemo prehrani bez dodanih antibiotika. Vaši stariji članovi obitelji u sigurnim su rukama. Mi ćemo im omogućiti da svoj kraj dočekaju dostojanstveno i brzo. Konačno konačište. Konačno. Rješenje za vaše najmilije.